Održali smo seminar u vezi izmjena poreznih propisa koje je stupile na snagu početkom 2024. godine. Iako je prošlo već određeno vrijeme od kada su propisi stupili na snagu, smatrali smo bitnim povezati primjere u praksi koji su nas do sada pojavili u vezi predmetnih izmjena, te održati jedan seminar u kojem bi još jednom ponovili sve te izmjene i povezali ih sa primjerima u praksi. Drago nam je bilo što je, mjesta su se jako brzo popunila, interes je bio velik, to pokazuje da smo pogodili vrijeme godine u kojem ćemo držati ovaj seminar o PDV-u. Neki su nam se gosti ponavljali, međusobno su se i gosti počeli upoznavati i svi međusobno izmjenjivati iskustva, tako da je to ono što čini zapravo ovakve seminare jako dobrima. Hvala svima na odazivu. Hvala svima.